Allah kad opisuje svoje odabrane robove, kaže وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا, oni koji udjeljuju od onoga što im se daje, od onoga što im Allah daje. وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَتُنْ أَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَجِعُونَ, a u isto vrijeme osjećaju strah jer znaju da će se Allah vratiti. Pa udjeljuju s jedne strane čine dobro, a s druge strane opet osjećaju strah jer ne znaju hoće li im Allah subhanahu wa ta'ala primiti taj ibadet koji čine. I ovo je osobina vjernika. I vjernik mora ovako da se ponaša. I onda kad se vjernik ponaša na ovaj način, 100% se sačuva oholost. Nemoguće da mu se javi oholost. Nemoguće da mu se javi uzdizanje na drugima. Nemoguće. Jer on brine o sebi. Udjeljuje i proispituje svoj nijet i svoje djela, jer ga je strah da mu Allah to ne primi. I straga da ga Allah subhanahu wa ta'ala ne kazni. I onda ne mogu da mu se javi kibr, da mu se javi oholost. Nego brine o samome sebi. U tom smislu se spominje da je Hasan al-Basri, Allah njime bio zadovoljno, rekao, kaže, innel mu'mine džema'a bejnel ihsani wa mehafe. Kaže, vjernik spaja između dobročinstva, činjenja dobrih djela i straha. U isto vrijeme čini dobro, a boji se za sebe. Kaže emmal munafik, a što se tiče munafika, džema'a bejnel isa'eti wal emn. Kaže, on je spojio između lošeg djela i bezbjednosti. Čini loše, a osjeća se bezbjedan. I na osnovu ovoga vjernik treba da provjeri svoj hal i svoje stanje. Ako griješiš i osjećaš se bezbjednim od Allahove kazne, ne osjećaš strah od Allah subhanahu wa ta'ala zbog griješenja, znaj da pri sebi imaš tu licemjernu osobinu. I da je srce čovjekovo bolesno. Nemoguće da se to javi kod vjernika, da griješi i opet da se osjeća bezbjednim. Što je hal i stanje velikog broja naroda. U velikom su griješenju, isto vrijeme se osjeća najbezbjednim čovjekom. Govoriti o sebi kao o dženetli. Samo da preseli, gotovo, imaš osjećaj, on ulazi u džennet. Obmanut. Čini loša djela ili daleko od Allahove vjere, u grijesima je, daleko od pokornosti, a u isto vrijeme se osjeća bezbjednim i očekuje da ako preseli u takvom halu, da će ga Allah subhanahu wa ta'ala uvesti u džennet. Vjernička osobina, da radi što više dobrih djela, a da se boji za sebe. Ne zna hoće li mu Allah primiti ta dobra djela. Činiš ibadet, udjeljuješ na Allahovom putu, subhanahu wa ta'ala, činiš ostale ibadete, klanjaš, ko ti kaže da će ti Allah subhanahu wa ta'ala od toga nešto primiti? Ili sve, ili jedan dio, ne znaš. Zbog toga se prenosi od prijašnjih generacija, od Ibn Omera, da je govorio, kad bi znao jednu sećdu, da će mi Allah subhanahu wa ta'ala primiti, ja bi se nadao džennetu, jednu sećdu. Jer on ima posebno mjesto kod Allaha, pa ako Allah ukabuli, to je velika stvar. Zato vjernik čini što više dobrih djela, a u isto vrijeme se buji za sebe. A munafik čini loša djela i osjeća se bezbjednim. Na ovome svijetu i na budućem svijetu.